Dva, tri dana hrvatski predsjednik, zapravo jučer, je potvrdio kako premijer Plenković je odbio njegovu ideju o formiranju vijeća za vanjsku politiku koju mu je predložio, i zapravo i sam je rekao da već 2,5 godine premijer obstruira i sastanak vijeća za nacionalnu sigurnost. S obzirom da mi u našem Ustavu imamo nekoliko područja u kojima bi se predsjednik Republike trebao usklađivati sa vladom, ne sa premijerom, sa vladom, a to su vanjska politika, to je sigurnosna politika, to su pitanja obrane, bilo je logično da se ustroji neko tijelo gdje bi se mogla provoditi takva koordinacija. Ja ću podsjetiti na jednu sramotu koja se dogodila tamo negdje krajem 10. mjeseca, početkom 11. mjeseca, kada je Hrvatska u Ujedinjenim narodima glasala protiv rezolucije koja je zahtijevala prekid vatre u Gazi. Danas tamo ljudi ginu. Ubijaju se svakodnevno. Bez ikakve podjele o tome radi li se o teroristima ili se radi o civilima. Djeca gladuju. Nalaze se praktički u zatvoru u kojem je 2 milijuna ljudi. Hrvatska je imala priliku, makar simbolički, stati na stranu onih koji pate, koji umiru svakoga dana, koji gladuju, kojima se uskraćuje pristup zdravstvenoj zaštiti, ona to nije učinila. I da stvar bude gora, pritom je prekršen i Ustav Republike Hrvatske, zato što je takva odluka donijeta jednostrano od strane vlade, bez konzultacije sa predsjednikom Republike, koji bi trebao sukreirati vanjsku politiku. Nitko od nas nije za to znao, bio sam jedan od prvih, ako ne i prvi, koji je to, čim sam saznao za to glasanje, osudio. Ovako jedno vijeće bi trebalo pomoći da se Hrvatska vrati u ustavne okvire, kako bi se podjela vlasti, koja je definirana našim ustavom, provodila onako kako to tamo piše. I ironično je da onaj koji na druge baca etiketu kršitelja ustava, svakodnevno svojim djelovanjem pokazuje da je najveći kršitelj ustava u Hrvatskoj stvari on, a to je Andrej Plenković, koji kršenjem Ustava želi prigrabiti apsolutno svaki komadić vlasti koji u ovoj zemlji postoji.